Docentica doktorica znanosti Ankica Kovač, voditeljica je laboratorija za energetska postrojenja Zavoda za energetska postrojenja, energetiku i okoliš, Fakulteta strojarstva i brodogradnje Sveučilišta u Zagrebu. Posvećena istraživanju vodikove tehnologije u sprezi s obnovljivim izvorima energije. Stručne i znanstvene radove objavljaju u prestižnim međunarodnim časopisima visokog faktora odjeka. Gostujuća je urednica međunarodnog časopisa iz područja vodikove energije pod nazivom International Journal of Hydrogen Energy. Sudjeluje u organizaciji međunarodnih znanstvenih konferencija iz područja vodika, klimatskih promjena i održivog razvoja. Docentica doktorica znanosti Ankica Kovač voditeljica je stručnih projekata poput prvog hrvatskog bicikla na vodik te prve hrvatske punionice vodika. Članica je upravnog odbora međunarodne organizacije The Collaboration Program on Advanced Fuel Cells. Za svoj stručni i znanstveni rad dobila je prestižnu nagradu Croatian Woman of Influence. Što je ideja projekta prvog hrvatskog bicikla na vodik? Naime, bicikl sam po sebi je naš temeljni instrument kako bismo mu dali potrebnu energiju, a ujedno sebi osigurali dobru kondiciju. Tako je, da. Bicikl na vodik zapravo je po definiciji električni bicikl koji električnu energiju potrebnu za pogon elektromotora dobiva iz vodika. Zašto bicikl na vodik? Pa upravo zato jer se na tako relativno jednostavnom sustavu stječu vrlo važna znanja kako bi ih mogli primijeniti na neke velike sustave. Krenula sam u taj prvi hrvatski bicikl na vodik jer je to i financijski prihvatljivo u tom trenutku bilo za mene. A poanta njegova je dakle da demonstrira rad sustava na vodik, a i u konačnici kada vi biciklirate takvim biciklom, recimo da naiđete na uzbrdicu, onda si malo pomognete s vodikom, jer naravno bicikl je rekreacijsko sredstvo, ali tako u tim nekim iznimnim situacijama, recimo želite se malo odmoriti, popustiti je dobro dođe. Znamo iz medija, vi ste prva osoba koja je u Hrvatskoj vozila automobil na vodik. Kakvi su tu uopće dojmovi? I s vaše točke motrišta, je li realno očekivati kako ćemo kroz neko skoro vrijeme u budućnosti svi voziti vozila automobile na vodik? Je, dakle to je bio projekt koji smo nazvali Croatia Mirai Challenge, na kojega sam iznimno ponosna. Vozili smo na ruti Zagreb-Brisel. Poanta tog putovanja, dakle tog challenge-a je bila upravo u demonstraciji automobila na vodik i to je bilo prvi puta da jedan automobil na vodik vozi hrvatskim cestama. Tu smo htjeli malo podići svijest, dakle, i naše industrije, ali i naše vlade, dakle, državnih institucija Republike Hrvatske, da se osvijesti važnost, odnosno potreba uvođenja vodika na hrvatske ceste. Važno je, dakle, isto naglasiti da vodik nije samo alternativno gorivo, vodik je i spremnik energije. Dakle, izvrstan link prema obnovljivim izvorima energije i još popratno kada se primjenjuje u sustavima gorivnih članaka, nemamo popratnih štetnih emisija. Realno u budućnosti je za očekivati da mi imamo takva vozila i u Hrvatskoj. U svijetu već voze automobili na vodik. Koliko ih je? Ima ih malo više od 12.000. Gdje se uglavnom voze? Uglavnom se voze u Japanu. Dakle, Japan je vrlo razvijen i vrlo je razvijena infrastruktura. Pod infrastrukturom mislim na punionice vodika. Hrvatska drži korak s razvijenim svijetom. Dakle, mi smo na Fakultetu strojarstva i brodogradnje instalirali prvu hrvatsku punionicu vodika koja trenutno služi za punjenje bicikla. Jer su tu mali tlakovi, dakle 30 bara, automobil na vodik vozi na 700 bara. Hrvatska energetska strategija spominje u svojim planovima vodik, iako
po meni vrlo sramežljivo. Dakle, moramo biti više hrabri, imamo kapacitet, imamo znanja da se čim prije krene u realizaciju. Dakle, tu je pitanje ponude, potražnje. Ne možemo imati infrastrukturu, dakle punionice, ako nemamo automobil. Automobil ne možemo imati ako nemamo infrastrukturu. Dakle, paralelno trebamo voditi izgradnju, instalaciju punionica i uvođenje automobila na vodik i još, dakle, poticati primjenu vodika kao spremnika energije u kućanstvima, u industriji. Recimo, izvrstan primjer su telekomunikacijske kuće koje zapravo vodik koriste kao svoje backup sustave. Da. Vi na jedan vrlo jasan, praktičan način spajate energetiku i ekologiju na vašem fakultetu. Dokazali ste to i ovim biciklom. Koji su sada sljedeći koraci baš u tom smjeru kako bi se energetika i ekologija ujedinile u nekakvom zajedničkom korisnom projektu za spas, idemo tako reći, globalni spas planeta od štetnih isparavanja? Tako je, dakle ja sam i na Zavodu za energetska postrojenja, energetiku i okoliš i različite grupe nas djelujemo upravo u tom području. Tako imamo i različite natječaje koji se raspisuju i fakultet je trenutno u evaluaciji. Dakle, od 5 faza ušli smo u 4. fazu upravo u natječaju za prilagodbu klimatskim promjenama. Dakle, klimatske promjene se dešavaju, više ne razgovaramo o tome kako smanjiti emisije CO2 koji je glavni zapravo uzročnik i povišenja temperature i stanja danas kakvo je. Mi danas govorimo o prilagodbi. Dakle, stanje je alarmantno, to vjerojatno nisu osvijestili svi u svojim glavama, ali stanje je prilično alarmantno. Ako mi znamo da se od početka ljudska evolucija razvijala 20 milijuna godina, dakle taj proces je trajao, pod 300 ppm-a CO2, a nama do dakle za 80 godina nam prijeti povišenje CO2 na 650. Dakle, psihofizičke neke analize su dokazale da osoba gubi kognitivne sposobnosti iznad otprilike 650 ppm-a. Dakle, borbe su danas da se zadrži barem temperatura ne iznad 2 stupnja povišenja i nekih već smo danas na 415 ppm CO2. Tako da zapravo je važno koristiti nove tehnologije, važno je koristiti obnovljive izvore energije i vodik. Dakle, vodik nije jedino rješenje za spas planeta, za globalno planete, ali je jedno od vrlo dobrih rješenja gdje ga koristimo i u transportu, koji je vrlo veliki zagađivač, a i koristimo ga, kako sam prethodno naglasila, kao energent, kao spremnik energije. I svi veliki igrači zapravo u svijetu, i akademija, i industrija, i vlade vodećih zemalja svijeta donose strateške odluke upravo u tom smjeru i upravo su velika razvojna istraživanja u području vodika. Ako uzmemo za primjer Njemačku, dakle ona sve svoje napore zapravo ulaže u razvoj tehnologije vodika jer vide da je to budućnost i vide svoj spas zapravo u tome. Ali na neki način u ovim našim evropskim okvirima čini mi se i dobar vjetar u leđa i ova europska direktiva koja zapravo nalaže svim članicama da do 2025. godine moraju početi osmisliti na koji način će koristiti čistu energiju. Dakle, energiju koja će biti ili napajanje električnom energijom, koja će se dobiti napajanjem na struju. Danas već imamo vozila na električni pogon, međutim, na vodik još to nije kod nas aktualno. Očekujete li vi doista do 2025. da će vlade to podržati do te mjere da ćemo doista moći se pohvaliti da smo u korak s Japanom? Očekujem, dakle, možda teško u korak s Japanom do 2025. Dakle, to je iza... Oni će već biti korak još dalje. Korak još dalje, ali vrlo sam optimistična u tom pogledu jer vrlo veliki broj zemalja Europske unije već ide u tom smjeru. Posebno se tu ističu skandinavske zemlje koje su već, vi si zacrtate neki cilj i onda idete prema njemu. Dakle, skandinavske zemlje su si zacrtale ciljeve i čak danas su iznad tih ciljeva, bilo u prelasku na čistiji transport, bilo u
smanjenju tih emisija CO2 u različitim sektorima i Hrvatska ide u tom smjeru. Kako sam naglasila, mi imamo tu energetsku strategiju koja bi konačno svjetlo dana trebalo ugledati krajem ove godine. Dakle, s 2030. se već jedna mala crtica piše da se računa na vodik. Dakle, kreće se s instalacijom vodikovih punionica prema energetskoj strategiji. Budemo vidjeli ako se to ostvari. I već u prvom desetljeću bi trebali imati određeni broj punionica, tako da bi s 2050. u Hrvatskoj prema energetskoj strategiji trebali imati nekih 75 punionica. Vaš znanstveno-istraživački rad, vaše napore, ali prepoznajem i entuzijazam, nagradila je Mreža hrvatskih žena, nevladina kanadska organizacija, dodijelila vam jednu lijepu prestižnu nagradu. Koliko vas ona istovremeno obvezuje i veseli? Izrazito sam ponosna na tu nagradu i da sam izabrana zapravo prvo kao da konkuriram u izboru, a poslije u konačnici i da sam izabrana. Dakle, to mi je ogroman vjetar u leđa jer se moj rad prepoznaje, osim u Hrvatskoj, prepoznaje se i izvan granica Republike Hrvatske i to mi zapravo daje motivaciju, ali i odgovornost, dakle da nadmašim samu sebe u nekim sljedećim koracima i u sljedećim projektima, dakle da budem još bolja. Bila je to Znanost s potpisom docentice doktorice znanosti Ankice Kovač.